Nikad nije prekasno za zaokret u životu i lov na neostvarene dječje snove. Zagrebčanin Davorin Caren svoj san počeo živjeti u 57. godini i jedinstvenim staklenim kreacijama postao međunarodno nagrađivan inovator. Nakon duga i mukotrpna životnoga puta, Davorin Caren u svojim je zlatnim godinama odlučio krenuti novu stranicu, te se baci u njemu dotad neistražene umjetničke vode. Umoranom sivila svakodnevnog poslovnog života, krenuo sam potražiti smjerenje u nečemu što me od malena oduševljavalo, a to su upravo realizacije nekakvih maštarija kroz nekakav likovni izraz. Kao idealan materijal za oslobađanje svog kreativnog potencijala izabrao je staklo, te svojevrsnom reciklažom, taljenjem starih boca, počeo stvarati jedinstvene kreacije bubamarce. Bubamarci su dobili svoje ime, izvukao sam negdje iz memorije. Jednog ljeta moja srednja unuka je rekla jednom prigodom: "Joj, djede, ugriza me bubamarac", dakle niti buba niti komarac, nego bubamarac. No nisu mu se samo bube motale po glavi, krenuo je u izradu nikad prije viđenih staklenih umivaonika. No kako to kod nas biva, unatoč originalnosti i izvornosti proizvoda, dobra ideja našeg samoukog inovatora nije bila prepoznata ni u umjetničkim ni poslovnim krugovima. Ipak Zavod za intelektualna vlasništva prepoznao je nebrušeni potencijal te ga uveo u cijenjeni krug inovatora. Omogućili da nastupim na sajmu inovacija, gdje sam na prvom od tih sajmova, to je bila Inova, dobio zlatnu medalju i plaketu sajma, što su bili strahovito jaki moralni poticaj za daljnji rad. Počele su se nizati nagrade i priznanja, a najveći uspjeh osvojena je bronca na Međunarodnom sajmu inovacije u Nimbergu. Da je Davorin pun iznenađenja i sami smo se uvjerili. Evo kako je uspjelo. Nema bolje kombinacije od meni dragog stakla i još mi dražeg Zagreba. Tako počinje bajkovita priča o uspjehu malog čovjeka koji je na prekretnici života, zavezanih očiju, krenuo u sanjarsku avanturu iz koje je izvukao ono najvrijednije, životni smisao. Dati ljepotu ovom životu oko sebe i istovremeno sebe usrećiti. Nikakav novac ne može zamijeniti ono zadovoljstvo koje pričinjava rad sa onim što vas čini sretnim i veselim. Možda Davorinov primjer i neke od vas potakne da počnete slijediti svoje snove. Ako u akciju krećete već sutra, ne zaboravite pronaći malo vremena i za Zagrebačku panoramu. Doviđenja.